Dobro došli na kanal Amel Beširević Bih. Nadam se da ste zapratili moj kanal. Ovim putem bi se zahvalio Enijadu Saraču koji mi je ustupio informacije vezane za selo Dragoviće. Zanima, kako ti prepisuješ u školi? Selo Dragovići nisu samo skup kuća, to je uspomena na neka jednostavnija vremena, na vrijedne ljude, tradiciju i tišinu koja liječi dušu. Danas vas vodim upravo tamo, u srce jednog malog sela koje možda ne poznaje svijet, ali tekako poznaje ljepotu života. I ovdje ideš u školu sam? Pa kako to? Kako je biti sam u školi? Pa lijepo je biti, ali... Selo Dragovići smješteno je na oko 780 metara nadmorske visine i pripada opštini Vareš. Nalazi se jugozapadno od grada. Selo Dragovići od Vareša je udaljeno 18 km i do njega se može stići iz dva pravca, Vareša i Kaknja. Ako se putuje iz Vareša preko Pogara i Borovice, asfalt se nigdje ne gubi po točkovima. Ovo selo postoji najmanje koliko i samo Bosansko kraljevstvo. Smješteno je iznad rijeke Bukovice, između Dragovskog brda na sjeveroistoku i Hrida na jugozapadnu. Samo kilometar sjeverno nalazi se poznate luke, jedno od najljepših vareških izletišta koje od proljeća do jeseni privlači posjetioce iz Vareša, Kaknja, Visokog, Breze i mnogih drugih krajeva. Zbog neposredne blizine srednjovjekovne bosanske prijestolnice Bobovca, kroz Dragoviće svake godine prođe oko 15.000 gostiju i turista. Selo se nalazi na listi 25 najljepših sela Bosne i Hercegovine, ali i na svjetskoj turističkoj mapi najljepših sela, što potvrđuje njegovu ljepotu, autentičnost i kulturno nasljeđe. Nekada brojni sa preko 200 stanovnika, Dragovići danas imaju oko 60 mještana, bošnjačko stanovništvo. Prosječna starost je 2008. iznosila 34 godine, a danas 2025. nažalost značajno je iznad 40. Selo Dragovići su imali svoju osnovnu školu još od 1950. godine, koju su pohađala i djeca iz kakanskih sela poput Nažbilja i Litnice. Prvi poznati učitelj, mladi Hercegovac, Muris Kujundžić, imao je svega 14 godina, mlađi od nekih učenika. Stara škola je imala 4 razreda i čak 100 učenika. Nova škola u donjem dijelu sela sagrađena je 80-ih, ali danas u njoj samo jedan učenik. Do 1977. godine djeca od 5. do 8. razreda pješačila su 15 km dnevno do Kraljeve Sutjeske, preko Bobovca i kanjona Bukovice, bez obzira na snijeg, kišu i vjetar. Selo je 1957. godine imalo vlastitu mini hidrocentralu,
na rijeci Bukovici, a pravu električnu energiju dobilo je 1972. godine. Prvi autobus iz Vareša stigao je 1971. godine, a redovne linije uspostavljene su 1972. godine. Dragovići su imali trgovinu još 60. godina prošlog vijeka, smještenu u podrumu stare bosanske kuće Čamila Gerina. 70. godina je izgrađen novi objekat u prizemlju prodavnica, a na spratu prostorije mjesne zajednice. I evo nas u Dragovićima i ovo je jedini učenik u ovoj školi ovdje. Pa gdje mi reci odakle ti je ovaj tvoj učitelj? Pa ovo ovdje kuća. Ja, i koji si razred ti? Sad treći sam, ali sad ću u četvrti. I ovdje ideš u školu Ja. sam? Pa kako to? Pa, Kako je biti sam u školi? pa lijepo je biti, ali puno volim školu, ali eto. Pa kako prepišeš? Ja sam prije prepisivo u školu. Ti nemaš od kog prepisat, jel? Pa, ja. Znači sve što znaš, to je to. Ja. No, na stvarno prilike, ali A šta je ovo ovdje? ovdje tamo moja mati sastanak radi. Da, a ovdje nema... A šta je ovdje bilo? Mama je stara bila učionica. Ovdje je bila škola, ali sad nije. Da, U drva stoji sad. drva, jel? Da. A ova ti je vamo gdje ti ideš u školu sređena? Ja. A okej, evo Tite. Eto Tito, gdje si dospio? Eto. Ovo je on. A što nije na zidu Tito? Ne znam. Imamo pore bilo. Sad ona. Aha. Ali mene sad interesuje, da zatvori samo to. Mene sad zanima, kako ti prepisuješ u školu? Sa tabli. Prepisujem Kad je kontrolni? kontrolnik, imam smjesku ispisanu ispod stolice. Nemoj to otkrivat, vidit će ti nastavnik. Neće. U selu su prisutna prezimena Adilović, Ajanović, Ašćerija, Delić, Gerin, Numanović i Sarać. Dragović imaju izuzetno plodnu zemlju, koja je nekada bila značajan izvor prihoda uz posao u rudniku i željezari i drvnoj industriji. Iznad sela se prostire ogromno Dragovsko brdo, prekriveno livadama i pašnjacima u vlasništvu mještana. Od 60-ih do kraja 80-ih godina ljeti se ovdje nomadilo, brdo je bilo puno koliba, stoke, života i sezonskog rada. Prema popisu stanovništva iz 1991. godine u selu je živjelo 196 stanovnika, od toga 191 muslimani, Jugosloveni 4 i 1 nepoznato. Prema popisu stanovništva iz 2013. godine u selu je živjelo 125 stanovnika, svi su bili Bošnjaci. Video je sniman u 2025. godini i taj broj se je drastično smanjio. Selo Dragovići ipak ima pokušaj ponovnog oživljavanja kroz turističke i ruralne aktivnosti, domaćinstva, tradiciju, prirodu, što ga čini jednim od primjernih sela koje žele očuvati identitet i život uprkos migracijama i demografskim padom stanovništva. Postoji nekoliko legendi vezanih za selo Dragoviće.
pa ću vam jednu ispričati. Djevojka se zaljubila u mladića iz susjednog sela, navode se Mijeković ili Kopijari. Porodica joj je to zabranila, ali ona je unad pobjegla da se sastane sa njim. Međutim, kada je stigla na brijeg iznad sela, dočekala ju je jaka oluja i u zoru su je našli pretvorenu u kamen. Navodno, kada sunce zalazi ispod brda, sunčeva svjetlost čini da stijena izgleda kao figura djevojke u feređi ili marami. Selo možda nije veliko, ali njegova priča jeste priča o upornosti, jednostavnosti i ljudima koji dalje čuvaju ono što je negdje davno izgubljeno. Možda će putnici često proći pored ovog kraja, ne znajući šta se krije iza skretanja prema Dragovićima, ali oni koji jednom dođu zauvijek ponesu sa sobom dio ovog mira. Hvala vam što ste ostali do kraja i što ste zajedno sa mnom prošetali kroz selo Dragoviće. Ako vam se svidjela priča, ostavite like, komentar i zapratite moj kanal ukoliko to niste uradili. Amel Beširević bih i vidimo se u nekoj drugoj posebnoj priči. Hvala. Thank you.